Evo, ha, ja, gdje sam započeo. Mm-hmm. Moraš mene samo malo da pa te okreniš ovako, da vidimo ovdje ovaj drevni sahat koji funkcioniše već više decija. Naš uvaženi Fevzija Babić je ovdje bio i stajao pored ovog sahata još kad je studirao, tamo možda ne znam koji, 70-ih godina. Evo ga, on još funkcioniše, sahat od cvijeća, i to se stalno mijenja. Evo vidiš kako to fino izgleda. I ovo je tačan sahat, kako kažu, ko švicarski sahat radi. Evo da vidimo i to ovdje, ovaj unikatno se. Da ovo piše pivljeno. Evo sad je 5 i 5. Zanimljivo, evo da je i to se snimi. Eto, ina, dovoljno.